Pulsko je gradsko vijeće većinom glasova usvojilo izmjene i dopune odluke o organizaciji i načinu naplate parkiranja na području grada Pule. Što sve donosi novi režim parkinga u gradu, otkrivamo u prilogu koji slijedi. Kao prvo, uvodi se ljetni i zimski period naplate parkiranja. Ljetni traje od 1. lipnja do 30. rujna, a ostatak godine se računa kao zimski period. Nadalje, omogućava se pravo na kupnju povlaštene parkirališne karte i fizičkim osobama ako imaju stalni boravak unutar jedne od parkirališnih zona. Ukoliko osobe prebivaju ili stalno borave na granicama različitih naplatnih zona, po vlastitom izboru mogu kupiti povlaštenu kartu za zonu kojoj pripadaju ili za zonu s kojom graniče, osim onih koji graniče s petom, odnosno plavom zonom koja obuhvaća najuži centar grada. Omogućuje se poslovnim subjektima koji imaju sjedište ili koriste poslovni prostor unutar plave zone kupnja povlaštene karte za zonu po vlastitom izboru, osim za plavu, crvenu ili žutu zonu. Izmjenama i dopunama odluke predviđene su još dvije parkirališne lokacije, Kroacija i Pedagoški, koje bi sukladno odluci imale status posebnih parkirališnih lokacija na kojima se definira, odnosno skraćuje zimsko radno vrijeme od 7 do 17 sati. Mijenja se i dosadašnja odredba na način da će osobe s invaliditetom u buduće imati pravo na povlaštenu kartu ako imaju prebivalište ili stalni boravak na području grada Pule, a do sada je to bilo moguće samo u zoni naplate. Uvodi se i mogućnost kupnje povlaštene parkirališne karte u zimskom vremenu na parkiralištu Karolina te na uličnim javnim parkiralištima unutar bijele zone za građane grada Pule, kao i za građane ostalih gradova i općina Istarske županije, a sve kako bi se udovoljilo zahtjevima osoba koje su u radnom odnosu u užem centru grada te imaju potrebu svakodnevnog dolaska u grad. Sama odluka o organizaciji i načinu naplata parkiranja na području grada Pule napravljena u skladu sa planom održive mobilnosti, sa studijom uređenja prometa koju je za grad Pulu izradio Fakultet prometnih znanosti i u skladu sa prometnim elaboratom za poboljšanje stanja prometa tijekom turističke sezone. Htjela bih također naglasiti da su ove izmjene i dopune odluke, to je sama odluka o organizaciji i načinu naplate parkiranja, samo jedan dio integriranog sustava mobilnosti. Osim unapređenja prometa u mirovanju kojeg pokušavamo poboljšati izmjenama i dopunama ove odluke, radimo na projektu Park and Ride kroz mikromobilnost, što je jedan od strateških projekata u novom ITU razdoblju. Razvoj biciklističke infrastrukture, razvoj pješačke infrastrukture, zone smirenog prometa koje pokušavamo implementirati u svim našim kapitalnim projektima, jačanje sustava javnog prijevoza, vozni park čistog gradskog prometa i digitalizacija sustava upravljanja prometom i podrška razvoju integriranog sustava prometovanja. U nastavku sjednice vijećnici su većinom glasova prihvatili točku o osnivanju prava građenja u korist trgovačkog društva Pula Sport za proširenje nogometnog igrališta na Valkanama namijenjenog omladinskom pogonu NK Uljanik i lokalnim nogometnim klubovima.